Assalamu alaikum. Poštovani studenti, tema današnjega predavanja jeste, kao što smo prošli put najavili, jezik kao izvor znanja. Jezik je jedan od onih pojmova koji na prvi pogled izgledaju sasvim jasno, no kada se zahtijeva da se teorijski razloži značenje ovoga pojma, suočimo se ipak sa činjenicom da se radi o pojmu koji sadrži prilično kompleksna značenja. Zato smatramo jako važnim da se ovim pojmom u više dimenzija njegovog značenja i značaja na ovome času pozabavim. Opće poznato je da je jezik osnovno sredstvo komunikacije. Kao i to da je jezik odlika čovjeka. Da je jezik sredstvo ljudske komunikacije. Međutim, manje je poznato, ali isto tako tačno je da i neka druga živa bića, kao što su životinje, imaju svoje sredstvo komunikacije. Neko to može zvati jezikom, njihovim jezikom, samom činjenicom da se radi o sredstvu komunikacije. Neki drugi smatraju da to nije jezik, već, iako sredstvo komunikacije neinteligentnih bića, da je pojam jezik zapravo svojstven samo čovjeku. No, to razilaženje nije tako bitno. U svakom slučaju, ukoliko prihvatimo definiciju jezika ili definiramo jezik kao sredstvo komunikacije, onda ne možemo isključiti ni pravo da komuniciranje životinja nazovemo jezikom. Svakako da postoje brojne razlike u jeziku životinja i jeziku ljudi. No, postoji jedna razlika koju možemo nazvati suštinskom. Ako promatramo komuniciranje životinja, svakako da naše promatranje je sasvim vanjsko i mi ne možemo ući u strukturu samoga komuniciranja životinja. Ali sasvim jasno se vidi da, recimo, životinje u čoporu, jatu ili bilo kojoj drugoj grupi imaju izvesnu međusobnu komunikaciju. Promatrajte one hiljade riba, onih sitnih riba kada se kreću morem. Vidite koliko je ta koordinacija njihovog komuniciranja usaglašena. Svakako da je nama jasno da ne samo komuniciranje, već svaki drugi oblik funkcionisanja životinja nije razumski, već instinktivni, porivni. Isto tako i jezik, odnosno način komuniciranja. Međutim, kada promatramo ulogu jezika i poredimo je sa jezikom ljudi, zaključit ćemo sljedeće. Životinje zapravo unutar svoje grupe i svoje vrste koriste jezik kao neku tajnu šifru. I zapravo im to obezbeđuje opstanak. Recimo kada bi ona druga grupa životinja koja predstavlja opasnost za njih, kada bi razumjela njihov način jezika i komuniciranja, one ne bi preživjele. One bi zapravo njima napravili zasjedu, recimo, i oni bi njih ugrozili. Tako da ne postoji nikakva komunikacija između životinskih vrsta ili tih grupa unutar jedne vrste ukoliko se one međusobno ugrožavaju. Što zapravo ukazuje na to da je komunikacija životinja, odnosno jezik životinja, hermetički zatvoren u okviru jedne grupe i jedne vrste i on nije sredstvo prepoznavanja. On nije sredstvo predstavljanja sebe prema drugima. Već je on sredstvo skrivanja. Jer zapravo njihovo međusobno, odnosno preživljavanje te vrste, što jeste inače jedna od osnovnih, da kažemo, težnji životinskog carstva, odnosno samih tih grupa u životinskom carstvu, jeste da prežive. I njima zapravo jezik koristi da prežive. I on je neka vrsta tajne šifre. I nikada se neće desiti da jezik ptica razumiju ribe ili ne znam ti da one derače ili grabljive životinje razumiju jezik svojih žrtava. Jer to je zapravo razdjelnica koja njih razdvaja i koja ih zapravo štiti jednih od drugih. Dok zapravo istu ulogu, isti nivo jezika o kome govorimo, ulogu u pogledu sredstva komunikacije, zapravo kod ljudi nalazimo nešto sasvim drugo. Pored toga što jezik vrši ulogu komunikacije, dakle, smisao jezika nalazimo i u tome da čovjek njime sebe predstavlja. Bilo individualno ili kolektivno. Dakle, kod ljudskog jezika uloga jezika nije da zaštiti čovjeka od neprijatelja. Uloga jezika jeste da čovjeka predstavi prema drugome. Personalno, individualno, dakle, ili kolektivno. Dakle, još jedna razdjelnica između ove dvije vrste ljudi. Sasvim logično da uloga jezika kao sredstva komunikacije na najnižem nivou, i to želim podvući da je percepcija jezika kao sredstva komunikacije zapravo ili uloga jezika kao sredstva komunikacije najniža uloga, najmanje bitna uloga. I vi danas imate i problem kod brojnih, doduše ne tako ozbiljnih teoretičara, već danas imate ove populističke javne razne rasprave o jeziku. I onda, pogotovo kada se otvori tema srodnih jezika, da li je jedan jezik zato što je razumljiv onome drugome. I onda kaže, pa dobro, zar se mi ne razumijemo? Naravno, oni su u pravu ukoliko u ljudima priznamo jezik u ovoj životinskoj dimenziji percepcije, da je njegova uloga samo međusobna komunikacija i međusobno razumijevanje. Međutim, i na osnovu ovoga što smo sada kazali i na osnovu onog što ćemo kazati, vidjet ćete da je jezik mnogo više od toga. I sljedeća, dakle, stepenica koja ga penje na viši nivo od samoga sredstva komunikacije jeste zapravo to da je jezik sredstvo ili način prepoznavanja, način predstavljanja. I vi ste se suočavali sa tim što je već neka vrsta i narodne izreke, kada se kaže progovori da vidim ko si. Sada, kada čujete tu narodnu izreku ili taj narodni upit Obično se pomisli da se očekuje da se predstavite. Momci u zadnjem redu, jel me čujete gore? Ili ćete slušati ili znate već šta. Dakle, ne očekuje se samo kada vam kažu progovori da vidim ko si. Ne očekuje se samo od vas da kažete ime, prezime i da se predstavite. To je opet najniži oblik predstavljanja. Čak možete vi reći i to. I narodna umotvorina progovori da vidim ko si zapravo sasvim jasno ukazuje na jezik kao osnovnu identitetsku odrednicu. I kada vam kažu progovori da vidim ko si, to, dakle, nisu vam kazali progovori to i to da vidim ko si. Nije ovdje ispitno pitanje pa da se ocjeni vaše znanje. Možete kazati šta god hoćete. Znaće se ko ste. 3 rečenice bilo koje što progovoriš. Gotovo je. Znači nema šanse da se sakriješ. Možete se spremati koliko hoćete. Možete glumiti. Ali za, da kažemo, pravog ili obrazovanog posmatrača, nećete umaći. Jer prosto nije moguće da sakrijete svoju kulturološku suštinu. Prvo odabir riječi koje ćete koristiti. Misao koju ste odabrali. Struktura rečenice. Naglasak. Znači, jedna jedina rečenica. Ili jedna jedina misao koju ćete izgovoriti. Ona će sve kazati o vama. Ona će prvo pokazati prvo kojim jezikom govorite. Ono najjednostavnije. Pa onda unutar tog jezika sa kog jezičkog područja god dolazite. Dakle, kojem narječju pripadate. Pa potom, dakle, imat ćete u toj misli, u toj rečenici, vi ćete dobiti osnovne odrednice nacionalnog identiteta, etničkog, dakle, kulturološkog identiteta, prostornog identiteta, geografskog, dakle, gdje živite, gdje se nalazite. Dakle, vi ćete sve ćete to dobiti time što ćete saslušati jednu rečenicu od nekog. Potom ćete u toj rečenici zapravo spoznati njegov intelektualni ili obrazovni identitet. Sasvim jasno ćete vidjeti da li se tu radi o manje pismenoj, više pismenoj, manje učenoj, više učenoj osobi. Po načinu izražavanja vi ćete spoznati socijalni identitet. Vi ćete spoznati kulturni identitet. Sasvim ćete jasno vidjeti da li se, o kom sloju socijalnog i kulturnog identiteta se radi o toj osobi. U samo nekoliko rečenica, u samo jednoj jedinoj misli. I zapravo iz toga je proistekao taj narodno-kulturološki zahtjev progovori da vidim ko si. I zato je jezik jedan od ključnih temelja svakoga identiteta. Naravno, vi ste danas u tim raznim etnonacionalnim diferencijacijama čuti ovo gdje se fokusira samo ta etnonacionalna dimenzija jezika. I to ima svoju bitnost, ali je to samo jedan manji dio te bitnosti. Jezik kao temelj identiteta, odnosno kao osnovna odrednica identiteta čovjeka, jeste zaista najvažnija odlika identiteta. Najvažnija odlika identiteta čovjeka. I vi zapravo ako promatrate jedan narod i želite da ga izučite, želite da ga upoznate i želite da zapravo saznate o njemu na kom je kulturno-civilizacijskom nivou, Želite da zapravo ocijenite da li se radi o naprednom narodu ili zajednici ili zaostalom, da li na kom je stadijumu razvoja općeg civilizacijskog ili kulturološkog jedan narod. Samo proanalizirajte njegov jezik i sve ćete znati. Zato, svi vi koji ste se odlučili da budete nešto više od biološkog bića koje preživljava, svi vi koji želite da postignete nešto više od osnovne biološke funkcije, jedem da radim, radim da jedem, spavam da bih mogao opet da radim i da jedem i tako dalje, taj ciklični krug koji nažalost obuhvata mnoge ljude. Dakle, svi oni koji žele nešto više od toga, jednu od ključnih tema koju moraju otvoriti kod sebe jeste jezik. Vi ćete danas čuti ove uobičajene marketinške poruke koje su tačne. Strani jezici, morate učiti, koliko znaš jezika, koliko jezika znaš, dakle, ti si vredniji, to je sve tačno, ali se preskočio na osnovu. Koji je smisao učenja tuđih jezika bez poznavanja svoga jezika? Ok, smisao je naučio njemački, pobjegao za Njemačku, super. A i tamo će samo malo manje da spava, malo više da jede, pardon, malo manje i da jede, ali više da radi i tako. Samo će se procenti angažmana na relaciji radi, jede i spava malo promijeniti. A sve drugo u tom biološkom trokutu će ostati isto. U redu je, ako je to nekome cilj, ukoliko je to životna uloga, ukoliko je to uspjeh, nema problema. Dakle, i sve ovo o čemu ja govorim, kao i sve druge vrijednosti su samo na jednom švedskom stolu ponude, pa izvolite, ko prepoznaje uzima, ko ne, neće i tako dalje. Ali prva tema ili tema sa kojom se neko ko želi postati intelektualac, neko ko želi postati nešto više od prosječnog biološkog bića, neko ko želi kultivisati sebe da bi mogao kultivisati svoju porodicu i svoju djecu, neko ko želi vaspitavati svoju djecu, a još ako studira da bi vaspitavao tuđu djecu. Dakle, ovu odrednicu ukoliko preskoči, vjerujte, preskočio je sve. Vjerujte, tumarat ćete po tami cijeloga života. I sve će vam biti džaba, možete vi pročitati nekih knjiga, ne znam koliko i tako dalje. Naravno, ovo se ne odnosi samo na kategorije jezika svoga i stranoga, ne nego i mnogo drugoga. Evo, mi smo imali iskustvo ispita, pa smo se suočili sa izvrsnim studijskim grupama koje su recimo podlegle, da tako kažem, zanatskom jeziku svoj studija. I onda umjetnici, slikari kažu mi imamo umjetnički jezik i ovom šta, hajde, onako rade, žive svoj svijet. Nema problema, vi živite gospodu svoj svijet, ali nemoj nas da zovete na izložbe. Zato što mi ne pripadamo vašem svijetu. Dakle, gospodo, ukoliko želite da vam nešto od mudrosti vašeg svijeta prenesete, morate nešto znati od našeg jezika. I vi, gospodo informatičari, ako mislite da je vama dovoljan svijet informatike i ti vaši dugmići i te vaše pravolinijska inteligencija i inteligencija pravih i oštrih uglova, nije problem. Ok, to je zanat, super. I sa zanatom ste u životu sigurniji. Ovdje su stari u ovom gradu uvijek govorili, ma zanat ti završi prvo. Pa, poslije toga šta god hoćeš. Zašto? Jer sa zanatom nikad ne ostaješ gladan. I u ovim našim visokim naukama postoji aspekt zanata. Medicina je zanat. Evo, izvinjavam se, to je jedna od najpopularnijih kategorija, ali je zanat. Zašto? Pa zato što, recimo, stomatolog 5-6 godina ide na fakultet i cjelokupni njegov prostor, njegove nauke je 6 kubnih centimetara, dakle kolika su usta. I on cijeli život izučava to 6 kubnice, ovako, zavisi od dimenzija glave i ostali detalji. Dakle, i okej, i sad zamislite, on završi fakultet, naravno uči on ponešto što mu služi tome. Ali ukoliko on ne shvati da se ne možeš zvati visoko obrazovanim čovjekom u jednoj oblasti, ukoliko ti nisi opće obrazovanje podigao bar na jedan prosječan nivo. Znači, super, ti si izabrao da budeš nuklearni fizičar. I šta, savladaš sve formule i? Sutra ćeš poželjeti da budeš profesor nuklearne fizike. A međutim, ne možeš biti profesor bez pedagogije, andragogije, metodike, i tako dalje. A opet sve to, bilo da je u pitanju informatički jezik, bilo da je u pitanju jezik likovne umjetnosti, muzike, bilo čega, opet sve to, bez matičnog jezika, temeljnog jezika ljudskog bića, koji se zove riječ. Ne da nećete biti intelektualna bića, nego ćete biti manje ljudska bića. Nećete biti kulturna bića, nećete biti civilizirana bića. Zato vas molim, pogotovo vi na ovom univerzitetu ovdje, vi u ovom gradu ovdje, u kome se sa jezikom obračunavamo 100 godina, u kome su ljudi, mnogi ljudi, od jezika digli ruke i smatraju da je to onako šta pokupi iz trotoara. Nije problem. I zaista ne treba se ni čuditi, ni smijati, ni smijavati, ne daj Bože, ljudima koji se nisu opredelili obrazovanju. Već koji preživljavaju na trotoaru, na pijaci, oni kupe od jezika to što čuju. Ali vi, gospodo, što ćete sutra stati pred razrede, odjeljenja djece, nositi dnevnike, neko će vam se obraćati sa nastavniče, profesore. Ne, nije u redu. Zaista nije u redu. To je vrlo opasno. Vrlo je opasno ukoliko vi budete žvakali riječi kao oni što to rade na trotoaru. I zato ovo izlaganje i ovaj čas smatram jedan od najbitnijih, bitniji od svih dosad koje smo imali i od mnogih koje ćemo imati. Jer on predstavlja razdelnicu u pogledu percepcije onog aspekta sticanja znanja koji se zove jezik, a koji nije samo jedan od izvora znanja. Već koji i u kome je sadržana potpuno nova, druga i drugačija, a zapravo originalna i ispravna teorija, koncept i percepcija znanja, kulture i svega onoga što proizilaze iz kulture i znanja. I zato znam da je za mnoge pokasno. Ne zove se slučajno svoj jezik maternjim jezikom. Jer je zapravo to pokazatelj da se jezik uči od majke, od osobe s kojom se prve riječi uče. Tada se i postavljaju temelji jezika, znanja i kulture. Međutim, da li mi sad možemo kritikovati ili kriviti naše majke, što su naravno bile, dakle, morale da nose terete koji su nenormalni, jer smo živeli u raznim nenormalnim okruženjima, Neko je morao preživjeti, neka majka je morala obezbijediti zalogaj sebi i djetetu, sebi da bi onda mogla mlijekom nahraniti svoju bebu i tako dalje, suočavati se sa raznim socijalnim, ekonomskim, bezbjedonosnim i kakvim drugim problemima. Kad se uđe u fazu preživljavanja, onda mi ne možemo zaista niti naše majke, niti naše roditelje kriviti za bilo šta. No, kao što padovi ne dolaze sami od sebe, ne nastaju naprasno, isto tako i zaustavljanje kriza i spašavanje isto tako se ne dešava stiskom na jedno dugme. Ali od nekoga mora krenuti. Jer ukoliko su vaši roditelji vas poslali ovdje, upisali vas na univerzitet, bore se da zarade tu školarinu da vama plate ovdje mogućnost školovanja. To znači da oni žele da vi budete više od njih. I vjerovatno vam govore, hajde školuj se, ja nisam imao ili imala priliku, je li tako? Znate li vi kakav je to emanet, kakav je to odgovornost? Jer vi stvarno mislite da možete normalno hodati i živjeti svijetom, a pronevjeriti tih 1000 otrovnih, grkih, čemernih evra koje mora da vaš roditelj zaradi da bi vama platio školarinu. Jer vi mislite da je to jednostavno? Jer vi mislite da je to ono, znaš, šetaš, ne ideš na časove, piješ kafe po kafićima i smišljaš lažu šta ćeš da kažeš babu i majki, gdje si danas bio ili zašto nisi izašao na ispit. Jel vi stvarno mislite da je to tako jedna igrica, jel? Pa nije igra. Jer taj roditelj tamo skapava. On plaća znojem, živcima, Bog zna čime, u ovom neuređenom društvu koje nije postavljeno tako da svako sposoban i pošten može lako da zaradi, nego obrnuto, nažalost. I odvoji od svog zalogaja da vama plati ovdje školarinu. Je li stvarno mislite da možete normalno hodati kroz život i da se ne bojite sutra da vas auto ne udari ili da vam ćuske ne padne na glavu zato što ste se tako ogriješili o roditeljskom haku? Nemojte se sa tim igrati. Za svaki dinar i ovog i budućeg svijeta ćete odgovarati. I bojte se tog uzdaha majke koja želi od vas da napravi dostojanstveno biće, koja želi da ne bude, da ne proživljavate muku koja ona ili on su proživjeli, već da sutra postanete obrazovani ljudi, intelektualci, profesori, biznismeni. Dakle, da probate zakoračiti u sferu elitnog života i izvući se iz one bijede socijalno-ekonomske kroz koju su naši roditelji prolazili da bi proživjeli. E sada, ovo je moralna lekcija, da bismo došli do ove druge. Jer na moralnoj se lekciji sve gradi. Ukoliko imamo studenta koji univerzitetski život doživljava kao razonodu, kao rekreaciju, kao življenje, odoh ja, ma hajde, ovo je profesor težak, pusti, onaj drugi, ma nešto ću ja, pa ima drugi rok, pa ću reći da je ovo, pa ću reći da je ono, onako lažeš prvo roditelje, pa posle lažeš profesore i na kraj lažeš sebe, a kad ih sve izlažeš, onda prestaneš biti čovjek nego lažov. I naravno da na tom temelju je teško sutra graditi bilo šta. No onaj ko shvati ovu lekciju, taj će onda reći, čekaj, oni su sebi uskraćivali da bi meni omogućili. E šta je sad, kako ja da uzvratim? Jedini način da uzvratiš, sine i kćerko, jedini način da uzvratiš jeste da prvo taj svaki dinar opravdaš. Jeste da ovdje dobiješ maksimum koji ti se nudi. Maksimum znanja. Da svako predavanje I sve što se nudi na ovom univerzitetu pokušaš iskoristiti do maksimum. A evo, kroz ovaj predmet, a evo danas, kroz ovu strateški tako značajnu ili najznačajnu lekciju možete sa sobom otvoriti jednu novu komunikaciju. Otvoriti jedan novi dijalog. Vi to morate raščistiti. Naravno, kao što svi znamo, niste svi došli na ovaj univerzitet sa istim namjerama. Što je opet i normalno. I zaista onaj koji je došao da prođe i dođe do neke diplome, jer on ima tamo nešto, nekoga ko mu je rekao donesi diplomu. Ja sad tim neću da razgovaram, baš me briga. Uzmite diplome kako sami znate i gubite se. Vi niste moja ciljna grupa. Naravno, i prema vama ću biti korektan, ali znam da ste pacijenti kojima ja ne mogu pomoći. Ali apsolutna većina nije to. Apsolutna većina je došla sa časnom namjerom. Možda ne lično, ali bar sa časnom namjerom roditelja. E ja želim od njih, od vas, tih, pokušati probuditi onog dobrog vas u vama. Jer u svakom čovjeku postoji onaj dobri i onaj loši. Govorili smo o tom u jednom od predavanja. Postoji onaj zemaljsko-tjelesni i onaj ljudski čovjek. I vi sami znate nekada, hoću na predavanje, jedan dio viče, hajde, a jedan drugi dio viče, maj, preskoči, ovo je uvodno, nema tu nešto, Bog zna i tako dalje. Ajde, uzet ću, oni će skopirati, oni... To je dijalog. Unutar sebe. Banalan, jednostavan, sramotan, ali dijalog. I on se uvijek dešava. I samo pitanje koji je nivo tog dijaloga. Da li vodiš dijalog? Opet jezik. Opet komunikacija. Da li vodiš dijalog u krevetu pa da produžim spavat ili da ustane da idem na predavanje? To je taj najbanalniji, najniži nivo dijaloga. I to je dijalog, hoću, neću. Jer i to je bolje nego neću. Ima i ono neću, taj. Zvoni mu, ugasi i kraj. Dakle, najniži nivo dijaloga je hoću, neću. A onda imamo više sfere dijaloga. Gdje nema dileme hoću, neću. Nego hoću, ali onda vodim dijalog kako ću. Pa onda vodiš dijalog da li ću sada da... budem na svim predavanjima ili ću da idem na predavanja, neću na vježbe, ovaj mi profesor antipatičan, gnjavi nešto, boli ga grlo, nije ga lako slušati, ovaj, ovo, on, ili ne, ili tako dalje. Znači praviš neku kalkulaciju i ipak ideš. To je opet malo viši nivo dijaloga, ali opet ne onaj pravi. A onda imate sljedeći nivo dijaloga je prije predavanja, unutar predavanja. Kako da razvijem tehnologiju, metodiku, metodu, tehniku da što više usvojimo onoga što je rečeno. Na času, na predavanju. E sad imate opet dvije vrste studenta koji o tehnikama, tehnologijama, metodama i metodikama razmišljaju kad se tiče predavanja, a ima jedan dio razmišlja kad se tiče ispita. Koju tehniku, koju tehnologiju da prepišem i tako dalje. Dakle, opet se i tu vodi neki dijalog. Samo je pitanje etičke osnove i pitanje je stvarne namjere u odnosu prema dolasku ovdje i prema cilju dolaska ovdje, a onda i prema svemu tome što prati dodatno, što jeste dio našeg emaneta i naše odgovornosti, a samo sam naveo taj primjer odnosa roditelja i onoga što oni očekuju od vas ovdje. I zato je jako važno taj lični dijalog, taj dijalog unutar sebe podići na najvišu razinu. Podići ga sa nivoa da li na nivo kako. Kako na najbolji način. Kako do najvišeg rezultata. Kako do najboljeg rezultata. Kako da sebi olakšam. Kako da mi ništa ne promakne. E taj dijalog vas vuče naprijed. I sve su to načini i refleksije jezika. Ali prije toga, paralelno sa tim i poslije toga. Ono što želim do kraja podvući jeste važnost jezika. Zato, neovisno šta studirate, da li ste pravnici, ekonomisti, umjetnici, psiholozi, pedagozi, informatičari, šta god, filolozi pogotovo, znajte da samo ukoliko vaša uža struka kao jedna traka i opće obrazovanje kao druga traka budu se penjali približno zajedno, vi možete izrasti u temeljno obrazovanu osobu. I možete sutra, poslije puno truda, ipak možda dosegnuti status da vas neko doživi intelektualcem. Jer vi danas imate, sigurno imate iskustva. Imate iskustva i sa profesorima ovdje. Imate iskustva sa raznim drugim profesorima. Imate iskustva sa sobom, gdje sretnete nekoga i potpuno na prvi pogled, dok razgovarate sa njim, steknete jedan dojam vrlo, dakle, dojam koji je u raskoraku sa onim što taj čovjek jeste. I taj vam u nekom trenutku kaže, ili da vizit kartu svejedno, i kaže ja sam doktor, ne znam, nekih nauka, profesorom, vi gledate to. Molim? Znači, dok vam nije kazao ko je, niste mogli ništa da saznate preko onoga progovori da vidim ko si. Tako, to je stvarno jadno. Jadno je biti takav. Tada onda dolazi ono, pa vas ljudi ne ispoštuju, pa vi se osjetite poniženim zato što vas nisu izrespektirali i onda kaže, znaš li ko sam ja? Pa naravno da ne znam. Ja sam taj i taj, pa možda jesi, ali se ne vidi. Ne vidi se nigdje da si ti taj i taj. Mora da se vidi. Mora da se vidi. Jer ako kažete univerzitetski profesor, znate li vi šta to znači? Znate li vi koliko su to dvije teške riječi? Kako su one i teške, i moćne, i opasne. Univerzitetski. Univerzalno. Znači sve. I zato u Americi i na zapadu uopće nema fakultet, nego univerzitet. Završi univerzitet. Ili na univerzitetu završio to i to. Ali zašto univerzitet? Zato što znači da univerzalnost znanja mora pratiti vaš zanat, vašu struku. Jer tek tada to ima smisla. Ako nije to, zato kod njih ako nećeš to, hoćeš samo zanat, ideš na strukovne studije, nema univerzitet. Pa super, ti si stručnjak za to, durpijaj nešto tamo, nije problem, to je časno. Ali ne možeš da se dovoziš u vezu sa univerzitetom, jer je to socijalno-društvena kategorija. To je viša klasa. Penjete se u status i morate ga opravdati, mora se pokazati. I gospodo profesori, i gospodo asistenti, i gospodo studenti. Kad se vežete za univerzitet, mora nešto od univerzalnosti znanja, univerzalnosti kulture, mora nešto od te prašine za 4 godine pasti na vas. Nemoj to nikada zaboravite. Jer vidite, kad ne kažeš da si završio univerzitetske studije, pa onako nepismen si, lupetaš, nigdje padeža, nigdje akcenta, nigdje pameti. Ljudi vam ne zamiraju, znaš, ono, taj čovjek nije se školovao, evo. Ali kad kažeš, ja sam, kaže, diplomirao pravo. A gužva, majstor, riječi, rečenice, padežove, nema ništa, ne vidiš ništa, čovječe. Bolje šuti, ne prijavljuj diplomu, sakrije, reci, šta si ja, ono, vozim konje, znate, gore, do nešto, super, do onako lijepo priroda i ljudi će vam se diviti i onako po drugoj liniji, jel' tako? Ali kad ti kažeš, ja sam diplomirao pravo, ekonomiju, Ne daj Bože filologiju, lele mene, kaže filologiju, kakvu crnu filologiju, ni filo ni logije kod njega. Ničega čovjek. A još pobne se, kaže, master. I znate od kog pojma je izraz magistar i master? To na starogrčkom znači učitelj. To znači licenca za poučavanje drugih. Kad postanete master ili magistar, dobili ste licencu da tumačite znanje. I to je najviši status, oni nisu imali doktorni, samo oni magistri. To smo poslije izmislili ovi savremeni da budeš malo više od magistra. Ali to je značilo vrh. Postaneš magistar, ti si, znači, dobio licencu da ovako kao ja danas sa sve rizikom stojim pred vama i govorim. I prenosim znanje sa sve onim što može da proizađe iz toga. Ako vam nešto kažem krivo, ako nešto ne znam, ako ostavim ružnu sliku, ako loše promovišem znanje, pa vi kažete, ne želim da budem ovakav. Znate kako je to velika odgovornost. A sad nije. Nego ono, tetka mi radi u opštini, obećala, ima vezu u školi, donesi ti neku diplomu, gdje, ne, jes malo ta muftina nezgodna kod ovih na vlasti, ali prolazi pedagog mi rođak. Jadi bijeda. Jadi bijeda i on samo grdan ganja od skuta do skuta, od ispita do ispita, protni provuči i nekako donesi tu veselu diplomu. I kad on sad srećan, tek počinju muke. Ok, dobit ćeš taj posao, dobit ćeš tu jadnu platu. A šta poslije? Šta poslije? Tamo te vide, pa u kolektivu razgovaraju. Pa onda svaki put što te više poznaju ti padaš. Padaš. Pa ne padaš samo ti, nego za sobom vučeš i baba i majku i univerzitet i diplomu i sve to ostalo. I onda i oni drugi koji su časno učili, časno studirali, časno naučili. Preko tebe. Svi misle da ste svi isti. To je strašno. I šta ćeš onda? Proživiš život. Proživiš tako život, jer mislite da će vas neko poštovati. Jer vidite, ljudi imaju potrebu da imaju sigurnost preživljavanja. Dok to nemaju. I takav je odnos prema novcu. Ja pretpostavljam da vam je jako važno da zaradite novac. I meni je bilo važno u tim vašim godinama. Ali kad ga zaradite, to postaje ništa. Jer je novac bitan samo dok ga nemate. Kao i svaka materija. Ona je bitna dok je nemate. Čim je imate, kažeš, pa pi šta. Ono prvo da hoćeš neki autić, da imaš bilo kakav jer nemaš nikakav, jel? I nema veze, može i od 3000 i od 5000. Pa onda uzmeš ono, 2-3 dana ti milo, poslije toga vidiš onaj drugi imaju skuplje automobile od 10, od 20. Pa ti hoćeš malo taj veći, pa ti Bog dadne, zaradiš, pa kupiš taj od 20. Pa posle, pa šta kaže, on je vozio 100.000. I onda zapneš ako ti se posreći to. Ja ovo mogu da vam govorim zato što sam, on je kao onaj Bosanac kad su ga pitali jesi čitao na Drini Ćupriji, kaže ne da sam čitao, nego sam i hodao po Drini, po Ćupriji, evo ja sam hodao po toj Ćupriji. Dakle, vozao sam i sad vam svjedočim. Vjerujte, teneća, federi, krpa, koža, ništa, ono u početku, jo, vidi ga postao, šta? Opet ti isti. Opet voziš avione, kamione, letiš, pijedestali, krune, nagrade, titule, nego šta? Opet naveče treba da legneš u svoj krevet, opet možda imaš 50 kreveta, možda imaš 1000 kvadrata, ali ne možeš da spavaš u 6 odjednom, nego u jednom krevetu. Osim ako si budala pa da šetaš. E sada, znači, i šta sad ti još treba da uradiš sada? Sada opet moraš sa sobom. Opet sve ti to ostaviš, sve te tafre, sve to vidi ga, svaka mu čast, gleda ga što se snašao. I te fore, sve to prođe, nema ništa, jel? I ti sad opet trebaš taj svoj bubanj koji ti se zove glava da se razdužiš na večer. Šta si, ko si stvarno, znaš i sam koji si jad, ako jesi, i znaš i ako nešto vrijedi, dakle da jedino to vrijedi. I opet samo sa sobom liježeš, ustaješ. Svi ti drugi koji te trče za tobom zato što im nešto trebaš, zato što imaš, zato što hoće da te iskoriste. ili te podmašuju, nagovari, sve jedno. Svi oni negdje tamo ostanu. I zato ja veoma često kažem ljudima koji me nerviraju. Ja kažem, ok, otrpeću te. On me gleda kako preko fino, sad, 2, 3, 5. Jer ako ti moraš sebe trpeti 24 sata dnevno, i ja ću te trpeti toliko koliko moram. Jer ja ću se od tebe nekako razdužiti, ali ti od tvoje glave nećeš nikad. Ne možeš da je razdužiš, nije to kad si ga pa staviš na motor pa uđeš u kuću, ne. Nego sve ono odložiš opet ona tvoja vesela glava sa tobom na tvojim ramenima. I budan i nebudan, ona opet s tobom i sve one jade koje si napunio u taj budžuk, opet s tobom. I to je ono jedino što si ti. I to je ono jedino što čini tebe tobom, bez obzira na tvoje socijalno-ekonomsko stanje, bogatstvo, siromaštvo ili bilo šta. E zato je potreban taj dijalog, ta komunikacija sa sobom, da urediš prvo stvari svoje u svom srcu. Šta su ti prioriteti, šta voliš, šta zaslužuje da se voli? Od banalnog do mističnog. Onda listu prioriteta. Pa evo, okej, sve ću ovo ako mognem. Ali ako ne mognem, šta žrtvujem? Jer znate, kad se nalazite na čamcu i čamac, ono počinje da tone. Ulazi voda. I sada ako imate tereta, on brže tone. I morate ponešto da bacate sa čamca. I kako rezonujete? Ono što ti je manje žao bacaš. Jedno po jedno. Znaš da kraju ćeš sve mora da baciš. Ali opet se nadaš, tići ćeš do obale i uvijek čovjek u glavi ima svoju listu prioriteta. Uvijek. Znači, ovdje je sad pitanje, imaš izazov da šetaš po ovom lijepom vremenu, ideš neđe onako, kafenišeš, onako da dokolišeš, jeli? A imaš i varijantu da dođeš ovdje i da me slušaš, i to moraš da me slušaš, ne možeš ni da se smješkaš kao onaj momak u zadnjem redu, nego moraš da si ozbiljan i moraš da si discipliniran sat i po, što nije lako. E sada, neko će doći ovdje, ovi neki nisu došli. Šta je presudilo? Lista prioriteta. Onaj ko je bio svjestan da mu ovo preče, kome je ovo bilo gornje, on je došao ovdje. Kome je bilo gornje ono drugo, on je došao tamo gdje mu je bio prioritet. I tako ćete se ponašati kroz cijeli život. Čovjek ima nezvaničnu listu prioriteta u svojim emocijama i u svojoj svijesti. I uvijek će žrtvovati ono manje vrijedno kod sebe. Ono je možda više vrijedno u stvarnosti. Ali njegova svijest nije na toj razini da je tako poredala stvari, nego vrednuje drugačiji, prevrnut spisak. I zato je od ključnog, velikog značaja za vas sada, mlade ljude koji se formirate u ovoj fazi, od ključnog značaja je da zapravo prije uspostave te liste, prije nego tu listu formirate, da u stvari je formirate na način da prvo rezone ispravno formirate. Prvo da vagu izbaždarite, jer onaj tamo prodavac ako hoće pošteno da meri na onoj vagi kad prodaje šećer, brašno ili šta već. Znači, prvi uslov jeste da vaga bude ispravna. Jer na krivoj vagi i pošteni su lopovi. I zato je jako važno, to se kaže izbaždarena vaga, vaga koja je provjerena, odnosno pravilno postavljena da ispravno mjeri. E isto tako, ukoliko hoće prodavac da bude pošten prema kupcima, pa da mjeri ispravno, prvo mora imati ispravnu vagu, a poslije toga mora ispravno mjeriti. Vi, svi mi, kroz život. Ukoliko želimo imati ispravne odluke, vagati ispravno, moramo imati vagu. A vaga je onaj spisak prioriteta. A prije te vage mi moramo, dakle, izbaždariti, izbalansirati tu vagu. To znači napraviti spisak ispravno. A spisak prioriteta ćemo napraviti ispravno ukoliko imamo ispravan rezon, etički i duhovni rezon imate ispravan. I onda imate usklađenu vagu sa čim? Sa stvarnim vrijednostima. pa se uvijek onome što je prava vrijednost daje prednost i stavlja se visočije na spisak. Nije problem. Dakle, nije grijeh, niti sramota. Biti bogat. Nije to grijeh. Dakle, Bog nije zabranio bogatstvo. Ne. On je samo zabranio da se prljavo dođe do toga. Inače, uopšte nije zabranio da se regularno čovjek obogati. On je samo odredio norme koje se treba da poštuju. Znači, ne možeš otimati, ne možeš pljačkati, ne možeš da tuđe, ne možeš varati, nemaš pravo sticati imovinu na račun nečega. Ne možeš prodavati bezvrijedno. Ne možeš prodavati štetno. I ne možeš tuđe. Eto, vrlo jednostavne norme. Ispoštuj te norme, nema problema, budi milijarder. Nije grijeh imati milijarde. Ali čak i nakon što ih zaradiš, šta je opasno? Pitanje odnosa čovjeka i bogatstva. Ko je jači? Ko gospodari? Ko koga posjeduje? To je veliko pitanje. I tu, nažalost, mnogi bogataši kiksaju. Gdje oni prestaju biti gospodari imetka, već počinju robovati imetku. Počne imetak gospodariti njima. I to bude problem. I vi danas imate na stotine ili većinu čak takvih bogataša. On ima na računima milijarde, ima formalno sve što se može imati. Ali vi vidite da čovjek nema život, nema sreću, nema ništa. On robuje tom imetku. Ja sjećam, dok sam bio na čelu islamske zajednice kao muftija i sada 90. godina tumačio sam pitanje zekijata. Znate, u islamu je zekijat jedan od 5 stubova islama i on se sastoji u tome da je onaj koji je imućan dužan jedan svoj dio imetka godišnje da daje na ime zekijata i time čisti svoj imetak. I pošto je to, kao i sve drugo, tijekom komunizma ovdje bilo zamrlo, i sad dolazili su ti malo imućni ljudi kod mene da pitaju o propisima zekijata. I propisi su vrlo jasni, recimo na razne kategorije se daje zekijat, ali između ostalog na novac i trgovačku robu je najjednostavnija kategorija. Znači daje se 2,5% od toga što imaš. Znači ako imaš postoji taj nisab, odnosno prag koji se mora preskočiti, ali recimo na 10.000 eura je to 250 eura, na 100.000 eura je to 2.500 eura, na milion eura je to 25.000 eura. I sad, imali ste dvije kategorije. Imaju oni što imaju malo. I sad kad sa njima razgovarate, on kaže, pa šta ja imam ovih svojih par hiljada eura, još ja ako na njih dam, još mi je manje. Ja ću davat kad budem imao puno. A onaj što ima puno, dođe da mu izračunam, ja mu izračunam, ali hoće da se on ne svijesti. Zašto on kaže? Lako je, kaže, onome što ima malo da da, on kaže, svakako treba malo da da. A ja, kaže, treba na milion da dam 25.000. Znači, imate dvije kategorije ili isti slučaj. Kad je imao manje, imao je jedan rezon, kad je imao više, okrenuo mu se rezon. To je kao ono snaha i svekrva, znate, ono snaha dok je snaha, ona drži pušku ka svekrvi, sve je kriva svekrva. Onog trenutka kad postane svekrva, dobije amneziju, potpuno, kao da nikad nije bila snaha i samo okrene ta. Dakle, potpuno i potpuno rezoni su drugačiji kao da nikada nije bila snaha. Znači, snahe krive, snahe ne valjaju, lijene, spavaju dugo, a dok je snaha ove svekrve, agresivne, ne daju mi mira. Znači, to je nevjerovatno, znači ta subjektivnost čovjeka u rezonu. Dakle, to je kada rezon nije principijelan, kada vaga nije izbaždarena, kada je vaga subjektivna, kada vi ne mjerite po pravdi i vagi ispravnoj, već mjerite po hiru svome, po svom nahođenju, po nečemu što je vaš subjektivni ukus, želja, komfor, interes i tako dalje i tako dalje. U tom pogledu, dakle, da se vratimo na našu osnovnu temu. Jezik je temelj ljudske kulture i ljudske civiliziranosti i stepena ljudske kulture. Dakle, svi drugi parametri mjerenja nivoa ili stupnja obrazovanosti, kulturnosti mogu da omanu na neki način, ali jezik ne može. I zato, mlade kolege i koleginice, drage studenti i studentice, nemojte propustiti tu priliku da ovo shvatite. Ukoliko ovo shvatite, iako ste mnogo toga možda propustili, jer niste na taj način razmišljali, ali pokušajte to nadoknaditi. Moguće je to nadoknaditi. Kao što se nadoknade mnoge stvari. Jer samo je pitanje mjesta na listi prioriteta. Ukoliko vaš odnos prema jeziku podignete na vrh liste, vidjet ćete kako počinjete da se popravljate na tom polju. Naravno, to je vezano i za još neke naše, nažalost, loše navike, pitanje čitanja, pitanje odnosa s knjigom i tako dalje. Tako da, s obzirom na važnost, vjerujem da ćemo imati još jedno predavanje o jeziku, jer nemam namjeru da vas pustim da mi kroz ovo sito i ovo rešeto tek tako lako prođete, bar kad je u pitanju ono što ja mogu i što sam obavezan sa vama i prema vama. Zaključit ću, u stvari neću, to ću ostaviti za sljedeći put. A sada svakako, ukoliko ima neko pitanje, tu sam da vam odgovorim. Hvala. Znate propise, ako vi ne pitate, ja pitam. Imali smo taj jedan semestar, da kažem, eksperimentisali smo. I ovaj semestar je neka vrsta eksperimenta. Pošto, kao što znate, ono je bio semestar iz prve godine, ovo je semestar iz druge godine. I naravno prate ga svi oni koji znači druga, treća i četvrta godina. Sada, eto, i neko minimalno iskustvo smo stekli i na ispitu. Vidjeli ste da može to da se položi, čak i kad nešto se Bog zna, ne zna. Mnogi koji su slabo znali su prošli, oni to znaju i ja to znam. I nije to problem. Ja bih samo htio da zaista još jednom sa sobom pokušate shvatiti da ovaj predmet nije uveden da biste vi imali još jedan predmet i da biste imali još jedan ispit. I verovatno to možete i sami da zaključite. Zadnji sam čovjek koji bi došao da ovdje predaje radi nekog časa. I nemam potrebe da vam to objašnjavam, ali vidite sami koje lomove moram da napravim u životu da bi došao da održim to predavanje. I stvarno jedino što me drži ovdje jeste što sam to doživio kao misiju, kao veoma bitnu misiju. Prosto se osjećam i pozvanim, i prozvanim, i obaveznim, a s druge strane i počašćenim, jako mi je drago ako u tome uspijemo. Da vam prosto omogućim jedan snop svjetla koji dolazi s jedne druge strane u pogledu i načina mišljenja, i pristupa znanju, i odnosa prema znanju, i svega onog što iz toga proizilazi. I zato nemojte, naravno ispit je bitan, mora da se dobije prolazna ocjena i tako dalje. Ali dajte, pokušajte nešto više od toga. Pokušajte ovo iskoristiti. Znači, proći ćete većina vas na ovaj ili onaj način. Ali ako iskoristite ovo, vjerujte, imat ćete naredni 30-50 godina u životu koristi od toga. I obrnuto. Ukoliko, eto, uspete da zaobiđete suštinu ovog predmeta i suštinu znanja iz ovog predmeta, a eto nekako prođete, vjerujte, meni to ništa neće značiti osim toga da eto u tim slučajima nisam uspio, iako ja iskreno moj uspjeh ne merim po tome koliko ćete se vi na to primiti. Ja moj uspjeh merim po tome koliko ja sebe dajem. a ja sebe dajem maksimum. A onda vi vidite da li ćete prepoznati to, jer znate vrijednosti, vrijedne stvari, to je kao svaka vrijednost. Neko ko razumije u dijamante, znate, on će prvo prepoznati dijamant, drugo znati da ga cijeni, treće čuvati ga i tako dalje. Neko ko prepoznaje njemu to ko bižuterija, ko dijamant. I šta sad ja treba da sam tužan zato što neko ne prepoznaje vrijednost. Dakle, ne rezonujem na taj način. Ali samo hoću da vam to podvučem. Nema puno ovakvih prilika. I vjerujte, ja ovdje ne planiram da pravim karijeru. Ja sam karijere svoje završio. Ovdje i onda i tako dalje. I vjerojatno ću, ako Bog dadne zdravlja i mogućnosti, namjera mi je da možda par godina predajem ovaj predmet i da podignem neke mlade predavače koji će to predavati. I onda vjerojatno neću biti ovdje. Zato nije tako česta prilika da budemo skupa i da pokušamo napraviti jedan novi trzaj koji će vam donijeti prosvjetljenje vašega razuma i jedan drugačiji pristup. To je ambicija. Naravno, onaj ko to bude htio, on će i dobiti. Dakle, ko bude pomno slušao predavanja, kupio one ključne dragulje iz tih predavanja, a onda to iskoristio, ne samo da nauči, već i da prosto tu energiju iskoristi kako bi zapravo reducirao svoje pogrešne stavove i na koncu ovo će sve imati smisla ukoliko vi nakon ova 2 semestra izađete sa više, ukoliko nakon ova 2 semestra izađete, dakle, sa kvalitetnim načinom mišljenja. Uloga ovog predmeta jeste da vi unapredite svoj način promišljanja i općenito mišljenja. Hvala vam, pa se vidimo ako Bog da. Esselamu alaikum.